I pozdrav ekipa, evo nas ponovno u javnoj vatrogasnoj postrojbi Đurđevac, a razlog ovoga videa je ono što smo obećali da ćemo vam pobliže pokazati i isprezentirati akcidentno vozilo javne vatrogasne postrojbe Đurđevac. Pa s nama je zamjenik zapovjednika Alen i dva mlada vatrogasca koji će biti fizička snaga, koji će nam pokazivati opremu i sve. Tu je jedan mladi vatrogasac s nama, može se predstaviti. Moje ime je Lovro Račan. Lovro, koliko radiš u postrojbi? Evo, tjedan dana. Tjedan dana radi u postrojbi, sad se i on uči s nama isto što ima sve na ovom vozilu, obuku će imat, a tu je još s nama Josip Kolar. Josip Kolar. Josipe, koliko ti radiš već? 5,5 godina. 5, ti stari već, iskusni, prekaljeni vatrogasac. Dobro, idemo pogledati što ima u ovom vozilu. Krenimo. I evo, Alene, da ponovimo nešto o osnovnim podacima o ovom vozilu. Znači, radi se o... Kako ste i rekli, znači ovo je vozilo za zaštitu od opasnih tvari i zaštitu okoliša, popularno nazvano je akcidentno vozilo. To je Mercedes Atego 1328. Opremljen je sa više od 400 vrsta opreme. Dijelova opreme. Dijelova opreme, znači od bačvi, od pumpa do rasvjete, brana za sakupljanje opasnih tvari, evo. I budemo imali prilike, evo, obići pa da vidimo. I onda možemo krenuti? Može. Evo, kaslu broj 1. Ovdje imamo peristaltičku pumpu, to nam je pumpa za pretakanje opasnih tvari, tekućina, kiselina. Ovdje imamo razne čekiće, opremu za uzemljenje prilikom pretakanja, regulacione ventile kojima reguliramo rad zračnih jastuka koji se nalaze u kaslima. Dalje, budete sami vidjeli, škopci, gurtne za brtvljenje koje nam služe za isto, znači za učvršćivanje zračnih jastuka, čepova različitih i slično, a budete vidjeli u nastavku. I onda stjerna se otvara. Znači, otvaramo ovo. Ovdje imamo mehaničarski alat, znači žica za uzemljenje peristaltičke pumpe, visokotlačne zračne jastuke. I za brtljenje u slučaju da je cisterna šuplja. Znači u slučaju akcidenta sa cisternom brtljenje da se spriječi i stjecanje opasnih tvari. Ovdje imamo različite čepove za veće i manje otvore, zavisi... Za šahtove i ovo? Šahtove, da, zavisi o čem se radi. Dobro, a dalje onda unutra? Znači u ovom kaslu imamo još samo, ovdje je ova kutija, tu su akumulatori za vozilo i tu su nam kante za opasne tekućine u slučaju da zatrebaju. Dobro, i ovdje je neko korito još, jel? Da, to je korito, da, za ulje i slično. Dobro, idemo dalje. Znači idemo na sljedeću kaslu. Evo, na sljedećem kaslu, kao što vidite, imamo različite bačve, zapremnine od 600, pa čak evo imamo ovdje bazen za slaganje 3000 litara tekućina opasnih. Ovdje su nam brane u slučaju da nam istjekne opasna tvar u rijeku, jezero. Znači pomoću ovih brana zaustavljamo daljnju kontaminaciju i daljnje širenje tih opasnih tvari. Ovdje imamo cijevi za pretakanje opasnih tvari kiselina. Ovo nam je za stabilizaciju vozila ukoliko smo na nekom terenu strmom za osiguranje. Ovdje su različite šelne brtve, stezniki, žice za osiguranje, znači prilikom pretakanja, najlon za osiguranje samoga mjesta kontaminacije. Ovdje imamo bazene, manje bazene za slaganje, manje kapaciteta. Za opasne tekućine koje se... Znači sve o čemu pričamo su opasne tvari, bile to kiseline, opasne tekućine, nafta, benzin i slično. Ovdje su držači cijevi i također guma koje možemo zaštititi i stjecanje tih opasnih tvari. U sljedećem kaslu imamo još jedan bazen za sakupljanje opasnih tekućina.
kapaciteta 3000 litara, on se slaže. Ovdje imamo spužve, upijače, znači različita armatura. Od redukcija za prilikom vagon cisterne do različitih redukcija za crijevi prilikom pretakanja. Od kamiona raznih ili tako sve? Je, da. I osim toga još imamo ovdje kolica za prijevoz spremnika sa opasnim tvarima kad se napune. I konstrukcija za za spremnik? Za slaganje spremnika, da, kako sam rekao. Dobro. 3000 litara. Dalje, sada, ovdje imamo, znači, ovdje nam je usisivač, ovo nam je zapravo armatura koja se spaja na peristaltičku pumpu. Znači, prilikom, kad trebamo usisivati i kupiti te opasne tvari. Tako da ovdje imamo, evo, i spremnik gdje se spoje, znači, evo, bilo ovo crijevo ili imamo jedno gumeno crijevo koje se nalazi gore na kamionu i pomoću peristaltičke pumpe i ovoga spremnika usisavamo opasne tvari, opasne tekućine u naše bazene koje smo složili. Znači, bili to veći ili manji bazeni. Postoje dva principa rada ove pumpe. Postoji princip jedan da ova bačva bude spremnik, a drugi princip je da bude filter. Znači, da bude filter i da se tu, znači, preko bačve ide dalje u bazen. Ovdje gore imamo različite brtve, osigurače i slično. Evo, u vatrogascima imamo mađioničare, kao što vidite. Evo vidite, ajte vi ovo, Čemu ova kugla služi? Za grah. I znači možemo poslužiti jedan dio opreme i za fešte. I za fešte i za kuhinju. I šta imamo onda na zadnjem dijelu vozila? Evo, na zadnjem dijelu vozila imamo usisivač za opasne tvari. Evo, trebamo izvući van. Evo kako se izvuče. Evo, imamo, znači, ovdje različite bačve, kante, upijače i vapno za opasne tvari. Znači apsorbense. Apsorbense, da. I s ove strane? S ove strane je usisivač na koji se pomoću struje spoji te se usisava u te kante te opasne tvari. Dobro. A na krovu smo rekli za ovu peristaltičku pumpu se nalaze cijevi. Da, cijevi za peristaltičku pumpu. Dobro. Produžetki i slično. Može. I prelazimo na desnu stranu vozila, zadnji boks na desnoj strani vozila. Dakle, evo, pola kamiona smo prošli, idemo dalje. Zadnji bok na desnoj strani vozila, tu imamo različite podloge za naše bazene ove. A znači dole gumirane ove podloge tako, i to da ne dođe do oštećenja. Ne oštećenja ili da se ne probuši. Ovo su za veće bazene, dok su ovdje, znači, najloni i različite gume za manje bazene i ovdje imamo neke filceve i paste za diktanje, za brtanje. Osim toga imamo rezervnu bačvu za peristaltičku pumpu, koja se u slučaju da napunimo jednu, stavljamo drugu pumpu. Imamo karniste različite, imamo i aparate za početno gašenje požara. U slučaju da... I to je jedino sredstvo za gašenje požara na ovom vozilu? Da. Znači samo ova dva aparata. Da. Dobro, inače on nikad ne ide sam van. Normalno, to je uvijek u pratnji vozilo koje ima sredstvo za gašenje. Bilo to voda, pjena, prah. Idemo onda na sljedeći boks. Evo ga, u sljedećem boksu imamo generator struje. Generator nam služi za rasvjetni stup koji se nalazi na ovom vozilu u slučaju da trebamo osvijetliti mjesto samog akcidenta nesreće, ali nam može poslužiti i za davanje struje u slučaju da je potrebno nekom drugom vozilu ili nečemu struja. Osim toga, evo ovdje imamo različitu opremu za signalizaciju. Da si osigurate mjesto rada. Mjesto rada, znači čunjeve, signalizacijska oprema i te stvari slično. I osim toga ovdje nam se, evo trenutno su nam uređaji na umjeravanju. A to su eksplozimetri? Tu su znači nalaze eksplozimetri, uređaji za radijaciju
te uređaji za mjerenje, znači, brzine vjetra. Aha, da znate u kojem pravcu i gdje će se širiti slučajno ako se radi o opasnim plinovima koji mogu ugroziti stanovništvo. Kao što vidite, tamo gore imamo i čašicu za uzimanje uzoraka, u slučaju da ne znamo o kojoj se vrsti akcidenta radi. Da se ne uzima blizu, da se sad teleskopski znači, da se mora uzeti. Da se može uzeti. Eto. I dobro, i vidim tu gore nekako hand schutz, to pretpostavljam da je za zaštitu ruke, neke rukavice, i... Dobro, možemo onda preći... Budete vidjeli u idućem kaslu, znači imamo različite zaštitne odijele za prilaz vatri, to ćemo dalje. Dobro. Idemo dalje. I nalazimo se u predzadnjem boksu kojeg smo danas... Da, evo, u predzadnjem boksu, u prvom dijelu boksa imamo nosače za, kako smo rekli u prethodnom boksu, za samo označavanje i osiguranje mjesta akcidenta, te produžne kablove za struju. Dobro. U stražnjem dijelu boksa, evo tu budemo zatražili pomoć naših vatrogasaca. Ajmo ekipa. Znači, osim ovo tu kada nam dečki budu izvadili, imamo isto produžne kable te opremu za rasvjetu. Te zaštitne maske i to. Evo. Ovo nam iza tu, ovo zva dizat da dečki vide. Tu se nalaze, imamo dodatne tenisice, trenirke, majice, u slučaju, kad se završi posao na mjestu intervencije, ako smo kontaminirani, da se vatrogasci mogu presvući na... I čisti vratiti u vozilo i u postrojbu. Da. Evo ovdje pred nama sad se nalaze, znači, patike, trenirke, majice kratkih rukava, čarape, duge čizme, te različite maske sa vizirima. Dobro, znači ovo je u slučaju, kao što smo rekli, kontaminacije, da se može kontaminirana odjeća spremiti, maknuti da ne bi ušlo s takvom odjećom u vozilo, da ne bi kontaminirao i vozilo. Tako je. I da čisto dođe u postrojbu. Tako je. Da. A odjeća ide na dekontaminaciju. Odjeća, znači, kom se radi na dekontaminaciju. Ili uništenje, ovisi o čemu je. Ovisi o kojoj tvari je riječ. Da. A unutra, znači, još to nećemo vaditi, su maske, gumene čizme i različita ostala zaštitna oprema za kiseline, lužine i tako. Da. A mi možemo preći onda na sljedeći boks. Evo, sljedeći zadnji boks na ovom vozilu. Tu znači imamo opremu za sam, oprema koja nam služi za sam rad na mjestu zagađenja, kako bi se rekli. U zoni rada. U zoni rada. U onoj najužoj zoni, znači imamo sigurnosnu zonu, opasnu zonu, ovo je za opasnu zonu. Znači ovo su nam, znači, sredstva koja nam služe za rad u opasnoj zoni. U biti da budemo distancirani, znači da imamo vlastiti dovod zraka, odnosno kisika. Neovisni o atmosferi. Da budemo neovisni o vanjskoj atmosferi, da. Tu su nam izolacijski aparati, maske za izolacijske aparate, mogu biti za izolacijske aparate i čestični filtri na maskama. Ovdje imamo dva odijela koje nam služe za oblačenje. To su plino nepropusna odijela. Tako je, plino nepropusna odijela u kojima se radi sa izolacijskim aparatima. A ovo su odijela zaštitna, ali koja... Znači, da li ide izolacijski aparat? Znači, ova odijela, izolacijski aparat je u odijelu, dok kad koristimo ovo, izolacijski aparat izvan odijela. Znači, to su ovakva odijela. To je za pomoćne, ajmo reći, vatrogasce koji pomažu ovima glavnima u zoni ili ako nešto nije toliko otrovno. Tako je, da. Osim toga imamo tu i rukavice, različito još užad i imamo jedno odijelo za prolaz kroz vatru u slučaju da dođe do ekspanzije samog događaja, odnosno zapaljenja. Imamo i odijelo u slučaju da se treba proći kroz vatru. Da se može ući do mjesta, ako neki ventil treba zatvoriti ili nešto, a tamo gori, onda se osoba oprema s tim i ulazi se u tu zonu. I evo, Alene, hvala na prezentaciji ovog vozila. Stvarno, opreme, nismo sve ni htjeli vaditi van, jer ne bi završili video nikada, toliko opreme ima na njemu. Ovih vozila nema u svim postrojbama, znači samo ovako
mislim da je samo nekolicina ovakvih novih vozila nabavljeno programom vlade. Koliko otprilike je vrijednost ovog vozila? Otprilike vrijednost ovog vozila je oko 7 milijuna kuna. Te ih je po mojoj informaciji oko 7 u Hrvatskoj. Uz 7 ovih što je došlo iz programa vlade. Ovako, znači možda postoje neki stariji još od prije. Moguće, da. Po postrojbama. Moguće. Još jednom se zahvaljujemo i evo, dragi gledatelji, zapratite nas, pretplatite se na naš kanal. Do sljedećeg videa. Pozdrav iz Javno-vatrogasne postrojbe Đurđevac. Pozdrav.